Moj gost je gospodin Igor Knežević iz Sindikata umirovljenika Hrvatske. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Novi val nezadovoljstva čini se nekako je počeo s ovom najavom, a poslije i odlukom o i do 80% većim plaćama za državne dužnosnike. Danas smo evo sada upravo čuli i najavu prosvjeda. Očekujete li vi dobar odaziv? Čini li vam se da je nezadovoljstvo na neki način kulminirao? Pa mi u Sindikatu umirovljenika Hrvatske zapravo bili smo naviknuti na sve, ali nismo nikad očekivali da će vlada ovako ekspresno i ovako ogromno povećanje napraviti za plaća za najviše državne dužnosnike. To nas je stvarno ne iznenadilo, nego čak i šokiralo, pa možemo reći da je to čak bio jedan i bahati i podli potez vlade, jer je to napravljeno upravo u doba ljetne sezone, kada naravno većina ljudi, udruga stranaka, ne djeluje na kolektivnom je godišnjem odmoru, ali unatoč tome Sindikat umirovljenika Hrvatske kao jedan od rijetkih je reagirao priopćenjem čim je vlada izašla sa tom mjerom i naravno kritizirali smo tu odluku s obzirom da je nezadovoljstvo umirovljenika veliko. Kako neće biti veliko ako nekome će plaća odjednom rasti za 1500 do 2000 eura, 60, 70, 80%, a s druge strane umirovljenicima redovnim zakonskim usklađivanjem će mirovine rasti samo 7,46%. U prijevodu, umirovljenik sa prosječnom mirovinom će dobiti oko 40 eura, a premijer ili predsjednik će dobiti 2000 eura više. Gdje je tu neka socijalna osjetljivost? Znači, vlada je pokazala da nema socijalne osjetljivosti prema najugroženijim skupinama, prije svega prema umirovljenicima i starim osobama. Ono što je još zanimljivije, što smo mi u studenom prošle godine na Nacionalnom vijeću za umirovljenike i starije osobe, koje je savjetodavno zapravo vijeće vlade Republike Hrvatske, dobili obećanja da ćemo u ovoj godini, u 2024. imati novu formulu za usklađivanje mirovina, da će se preći s modela 70-30 na 85-15. No, nakon prvih ovih 6 mjeseci i ovim novim usklađivanjem to nije aktivirano, nego se ostavlja vjerojatno, imate nadamo se do sljedećeg. Imate informacije kada uopće? Pa, po svemu sudeći, brzo se pripremaju zakonske sve te pripreme da bi ipak za sljedeće usklađivanje se to donijelo. Ali da se to donijelo sada, imali bi usklađivanje od 8,93%, a ne 7,46%, to bi bilo 8 eura više. Ali naš krajnji cilj u Sindikatu umirovljenika Hrvatske nije formula 85-15, nego 100%. 100%. Znači, ako su plaće rasle u zadnjih 6 mjeseci 10,4%, trebale su rasti i mirovine 10,4%. Zbog čega? Zato što Hrvatska je jedna od najgorih zemalja po tom pitanju u Europskoj uniji, gdje je udjel prosječne mirovine u prosječnoj plaći ispod 41%, dok je u Europskoj uniji taj prosjek 58%. I sada, ako mi želimo imati prosjek Europske unije, da naši umirovljenici mogu dostojno živjeti, mi moramo doći do tog. Nama je cilj do 60% udjela u prosječnoj plaći da mirovine budu. Koliko je to sad u stvarnim iznosima, ako je prosječna mirovina prije usklađivanja bila 535 eura, pa će sad biti 575, a ona sad, već sad treba biti 760 eura da bi mogli govoriti o nekom normalnijem životu umirovljenika. Što se tiče same najave ovog prosvjeda, Sindikat umirovljenika Hrvatske je također najavljivao prosvjed prošle godine uoči parlamentarnih izbora, no tada je upravo ta poruka na Nacionalnom vijeću kako će dovesti tu novu formu usklađivanja mirovina. Nažalost, odgodila taj prosvjed. I obećali su ne samo to, nego i uvođenje 13. mirovine, odnosno trajnog godišnjeg dodatka. Ništa od toga se nije ostvarilo. U najranijem roku će se ostvariti tek početkom sljedeće godine. 2024. godina za umirovljenika je zapravo izgubljena. Ništa se nije dogodilo. Ništa, da. Rekli ste već neke cifre koliko će zapravo građani dobiti najnovijim usklađivanjem. Rekli smo za prosječnu je to nekakvih 40 eura. 40 eura. Što bi tu po vama, rekli ste da je cilj da bude 60% u odnosu na plaću, to bi bilo nekakvo očekivano povećanje. Je li ono po vama u ovom trenutku realno da se dogodi? Kao što znamo, sve je politika i kao što vidimo, za neke stvari ima novca, za neke ne. Točno, mi smo bili svjesni da umirovljenici naravno nisu u primarnom interesu vlade, jer ako vi dalje pobjeđujete na izborima, a ne mijenjate puno stvari na dobro za umirovljenike, znači da stvari i dalje mogu ići dalje tim tijekom. Zato smo i u
ožujku ove godine pokrenuli peticiju veće mirovine odmah, prosvjednu peticiju, gdje smo skupili 34.000 potpisa nezadovoljnih umirovljenika. Ona je čak bila i online moguće potpisati, pa imamo oko 1100 komentara tih nezadovoljnih umirovljenika. Sve smo to isprintali i odnijeli ministru Piletiću tijekom ljeta da vidi i te komentare zapravo tih siromašnih umirovljenika. I na kraju, prosvjed kao prosvjed, ono prvo pitanje, ovo je riječ o jednoj maloj koaliciji umirovljeničkih stranaka koja najavljuje prosvjed, ali mi se pitamo da li je to prosvjed radi jednih političkih interesa, jer slijede nam i predsjednički, a pogotovo lokalni izbori, ili je to stvarni interes umirovljenika. Mi se jesmo sastajali sa svim političkim strankama prije izbora da vidimo kakvo je čije mišljenje. Ne možete vi populistički reći sad ćemo milijardu i pol eura dati za umirovljenike. Treba doći do tog iznosa kroz različite zakonske izmjene. Zbog toga smo mi u toj peticiji i stavili 8 glavnih zahtjeva kojima bi se zapravo došlo do svih tih iznosa, ali na jedan postepeni, postupni način kroz 4 sljedeće godine. Ne možete doći i reći publički, ajmo sad umirovljenicima dati milijardu i po eura. Ko će to osigurati? Ne može se. To nije realno. Kada govorimo o prosječnoj mirovini, onda tu ulaze i ove najviše mirovine koje u Hrvatskoj zapravo ima dosta. A koliki je broj onih ljudi i koja bi to bila neka minimalna mirovina? Čuli smo malo prije, gospodina Špiku kaže da se njihov broj tih građana zapravo svake godine sve više i više povećava. To su onda mirovine od nekih koliko? 300-tinjak eura? Pa da, imate nažalost umirovljenike koji... Srećom, država zakonski jamči za godinu staža za najnižu mirovinu određeni iznos koji je sada iznad 13 eura po godini staža, što je opet nedovoljno za život. Ali s druge strane imamo situaciju kad smo rekli da 40 eura će biti za prosječno umirovljenika, ali nismo spomenuli bivše saborske zastupnike i članove vlade kojima će ovu... ovo usklađivanje donijeti 152 eura. 152 eura za povlaštene mirovine. Da. Znači za te umirovljenike koji imaju povlašteni status i prije su imali veće plaće i sada vidimo se pobrinuli da imaju veće plaće pa će u budućnosti imati veće mirovine. Znači i tu je jedan problem zbog kojeg smo mi još protekli godina reagirali. Kad smo tražili ovu formulu 100%-nom iznosu, tražili smo također da se preokrene taj trend stalnog opadanja realne vrijednosti mirovine u odnosu na plaće, koji je sada ispod 41%, na način da oni koji imaju niže mirovine, sad je to u ovom trenutku već do 350 eura, da njima se sa 120% usklađivanje, kako bi se preokrenuo trend i počeo taj uzlazni rast, a i pomogao onim najsiromašnijim ljudima. A onima od 350 do 700 eura za 110%. 350 eura znamo svi nikako ne može biti dovoljno za život. Jedan dio populacije odlučuje se i na rad u starijoj dobi. Koliko njih, koji su to najčešće poslovi, za koju cijenu? Evo imamo najnovije podatke za srpanj ove godine. Znači zaposleno je rekordno 32.500 umirovljenika koji su uz zadržavanje vlastite mirovine zaposleni na do polovice radnog vremena. Sve to se ruše rekordi, ali kada malo zagrebete ispod površine, većina tih poslova su uslužne djelatnosti, trgovina, oko 5.500 je trgovina, 4.100 zaposlenih umirovljenika industrije. I sad imate razmisliti onakve gospođi stavljeno koji mora cijeli dan stati na industriju, pa neće se treba ili uslužna djelatnosti ili u trgovini stalno penjace po policama. Imamo već bezbroj i u javnosti priča kako jednostavno to su poslovi koji nisu prilagođeni starim osobama. I ono najvažnije 2021. godine je odrađeno jedno istraživanje koje je prenijela i pučka pravobraniteljica u svom izvještaju, a koja kaže da 74% svih umirovljenika koji rade do pola radnog vremena su primorani raditi zbog svoje teške materijalne situacije. I kao što smo rekli, prosvjetni ste u kojima su i te
dekana, sveučilišnih profesora. Profesora koji produžuju, znači, svoj radni vijek, ali kažem, oni su u manjini. Mm-hmm. I oni imaju i dobre plaće, tu polovicu plaće, mm-hmm, na pola radnog vremena, ali šta je s ovih tri četvrtine koji su primorani raditi? Koliko ste rekli u srpnju, ono 30 i... 2500. To je rekord. To je rekord. To do sada je nezapamćeno. Znači, uvijek je, naravno, ta brojka uvijek malo raste u sezoni, ali mm-hmm, nikad nije bilo toliko dosegnuta brojka. Gledano dugoročno, po vama, kakva je održivost hrvatskog mirovinskog sustava i kakva bi mu nekakva generalna reforma trebala? To i dalje znam, ali imamo to ništa. Ovo je stvarno se neka fala poslije godina da je održivost mirovinskog sustava nećemo ništa imati za mirovine. I onda kad gledate podatke kako radite za mirovinsko osiguranje, onda bolje pokrivati. A da ne zaboravimo i ovu situaciju sa radnicima iz stranih zemalja i imigrantima koji dolaze iz zemalja s kojima uglavnom Hrvatska nema potpisan međudržavni sporazum. To znači da ako neko radi tu 3, 4, 5 godina, neće imati dio mirovine iz Hrvatske jer nemamo potpisan međudržavni sporazum. On direktno pridonosi uplatama za mirovine. Idemo zavrtiti oreo. Krema desno, opet idemo na jezero. Krema lijevo, odmor uz meditaciju. Okay. Zamislite, nalazite se na jezeru. Oreo, trust the twist! Sustav, u budućnosti on neće imati koristi, pa je sad tu pitanje te neke moralnosti prema tim radnicima i kako će se to u budućnosti rješavati. Imamo naravno i politiku koja govori da će poboljšati se neki uvjeti za mlade osobe u Hrvatskoj, da će se vratiti iseljeni mladi radna snaga, ali čekamo te konkretne projekte. Imamo ovu jednu proširenu bazu korisnika dječjeg doplatka, kako bi se pomoglo mladim obiteljima više djece, ali kad usporedite s drugim zemljama iznosi tih dječjih, sad tu pitanje te neke moralnosti prema tim radnicima i kako će se to u budućnosti rješavati. Imamo naravno i politiku koja govori da će poboljšati se neki uvjeti za mlade osobe u Hrvatskoj, da će se vratiti iseljeni mladi radna snaga, ali čekamo te konkretne projekte. Imamo ovu jednu proširenu bazu korisnika dječjeg doplatka, kako bi se pomoglo mladim obiteljima više djece, ali kad usporedite s drugim zemljama, iznosi tih dječjih doplataka i nisu baš neki veliki. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Evo, mislim da smo neke zanimljive teme otvorili. Hvala i vama na pozivu.